Doktorice Gajski, što vas je zapravo navelo na istraživanja kojih plod je knjiga, lijekovi ili priča o obmani? U prvom redu ono što svi mi primjećujemo, a to je da bolesnici uzimaju sve više lijekova. Mi liječnici prema aktualnim kliničkim smjernicama, dakle nalaže nam se uvođenje lijekova u situacijama i pacijentima kojima se do sada, do nedavno, farmakoterapija nije davala. S druge strane, svjedoci smo stalnog pritiska farmaceutske industrije, predstavnici farmaceutskih tvrtki svakodnevni su posjetitelji u našim ordinacijama, vjerujem da i u Sloveniji su se bolesnici o tome osvjedočili. Naši simpoziji, kongresi, sve su slični sajmištima, a sve manje liče na edukacijske skupove. I onda ja eto imam sreću da se i družim sa stručnjacima iz društveno-humanističke sfere, odakle su također došli neki poticaji i uvidi. Jedno s drugim krenula sam u istraživanje ove teme. Istraživala sam nekoliko godina i to je na koncu u stvari bila jedna priča koja se nije mogla odšutiti, koja se morala ispričati, i tako je nastala ova knjiga. Koje su možda one glavne poante vaše knjige? Pa u prvom redu sam htjela pokazati da su neki od lijekova koji se danas najviše koriste u stvari preparati vrlo skromne ili nejasne djelotvornosti. Potom sam pokušala objasniti način na koji nastaje ta lažna slika i predodžba o njihovoj djelotvornosti, korisnosti i vrijednosti, i na koncu trebalo je ponuditi i rješenje za problem velike potrošnje lijekova, odnosno izdataka za lijekove. U knjizi otvoreno kritizirate farmaceutsku industriju i čak kažete, razotkrivate njihovu spregu sa liječničkom strukom. Kako to dokazujete? Pa kao što mi svi znamo, mi smo početkom 90-ih preuzeli jedan gospodarsko-politički model koji favorizira slobodno tržište, privatni biznis, i on je naravno ušao i u područje medicine i zdravstva, da pače na tom plodnom tlu na kojem praktički možete prodati što god želite, jer se tu ne razmišlja vrlo često racionalno. On se razmahao do fenomenalnih razmjera. Danas smo mi u situaciji da je privatni sektor, dakle medicinska industrija, proizvođači razno raznih medicinskih proizvoda, da su preuzeli velik dio medicinske znanosti, medicinske, dakle profesionalne edukacije, ali i prosvjećivanje javnosti, medije koji se bave zdravstvom i medicinom, udruge bolesnika i naravno zdravstvenu politiku. Ja bih rekla da u toj cijeloj priči farmaceutska industrija i nije glavni krivac. Radi se o privatnim poduzećima čija je temeljna logika i etika profit, dakle to je njihov primarni interes. Oni koji su u toj priči zakazali su u stvari državni službenici, dakle stručnjaci medicinski i političari plaćeni javnim novcem, koji toj industriji i privatnom poduzetništvu u medicini nisu postavili granicu, jel? I dozvolili da se desilo ovo, a to je dakle danas praktički situacija u kojoj veliki dijelovi toga sustava funkcioniraju prema i za interese poduzeća, proizvođača različitih medicinskih proizvoda, a sve manje na dobrobit bolesnika. Vi isto kažete da se u sve to vrijeme, da su se mijenjale te osnovne smjernice, na primjer te vrijednosti visokog krvnog tlaka, kad je visok krvni tlak ili kolesterol, kako se to mijenjalo, zašto i ko je kriv za to? Pa tu isto treba imati nekakav, dakle, kontekst. Naime, mi danas imamo posla s farmaceutskom industrijom koja je vrlo različita od one kakva je bila pred 50-ta godina. Ona je tada bila još dimenzionirana na način da je mogla istovremeno i liječiti ljude i zarađivati. Ono što se desilo zadnjih nekoliko desetljeća je da je taj sektor ekspandirao do fenomenalnih razmjera. To je sad jedan gigant koji guta sve pred sobom i koji je u biti potrošio, kroz taj svoj rast, potrošio stvarno bolesne ljude. Kako bi, a naročito u situaciji kad smo suočeni s krizom i recesijom, grafikon i zarade i dalje išli prema gore, potrebno je ne liječiti bolesti, nego dapače održavati ih kroničnima i stvarati nove bolesti. I tu su nastali onda koncepti pomoću kojih se zdrave ljude, ljude bez ikakvih tegoba, pretvara u bolesnike i potrošače medicinskih proizvoda. I ja tu sad mogu spomenuti ovo što ste vi naveli. Dakle, jedan od tih modela je koncept čimbenika rizika. Ljude bez ikakvih tegoba, ali sa nešto povišenim kolesterolom, proglasilo se rizičnima za srčani infarkt. One s višim tlakom rizičnima za moždani udar.
one koje imaju povišeni šećer, dakle, prestrašilo se da će razviti zatajenje bubrega, sljepoću i slično, dakle, sve ono što nosi dijabetes. Potom su te normale spuštene na način da je kolesterol, recimo, još prije 10 godina iznosio 6,5, jel to je bila normalna, gornja normalna vrijednost. Danas je to 5, a za srčane bolesnike, bubrežne bolesnike, dijabetičare i niže, jel, čak do 4, pa i 3,5. Tlak je otišao sa 160-95 pred 10 godina na 140-90, a za ove spomenute bolesnike i niže, dakle, na 130-125 kroz 80, optimalna vrijednost krvnog tlaka danas proglašena je ona ispod 120-80. Dakle, ako vi ljude proglasite rizičnima i onda još spustite normale, vi dobivate velik broj rizičnih ljudi. Danas u razvijenom svijetu čak 70-80% populacije starije od 65 godina je prema aktualnim kardiovaskularnim kliničkim smjernicama podložno barem jednoj preventivnoj kardiovaskularnoj intervenciji. Dakle, dobivate jedno veliko tržište zdravih ljudi koje ste uvjerili da im prijeti u budućnosti bolest i nudite im lijekove koji bi tu bolest i nepoželjan klinički događaj u stvari trebali spriječiti. Korist od ovih lijekova, a ja se najviše bavim kardiovaskularnom medicinom, je evidentna na višim razinama tlaka, višim razinama šećera. To su i stanja koje stvaraju smetnje bolesniku i tu smo na terenu tradicionalne medicine koja je liječila bolesne ljude, ljude u tegobi. Dakle, tu nema puno spora. Ono što je sporno je, dakle, da se intervencije nude na niskim vrijednostima ovih parametara gdje koristi od tih intervencija praktički nema. I na koji način se onda manipulira ispitivanjem lijekova? Kako se može? Kako rade te farmaceutske PR službe isto? Danas su evidentirane sasvim jasno manipulacije na razini metodologije i interpretacije znanstvenih istraživanja, poglavito testiranja lijekova. I tu postoji čitav niz propusta za koje se doista s pravom sumnja da nisu namjerne i slučajne. Naime, industrija danas financira već oko 70% pokusa s lijekovima. Dakle, oni koji ih proizvode ih u biti i testiraju. I tu je dokazana evidentna pristranost. Naime, jedan pripravak ima 4-5 puta veću šansu da se pokaže djelotvoran, isplativ i siguran u odnosu na preparat s kojim je uspoređen, ako je to istraživanje plaćeno privatnim novcem, nego ako je ono plaćeno javnim novcem ili iz nekih drugih izvora. Dakle, postoji evidentna pristranost i u ovoj količini informacija koje nam daje na znanost i znanstvenih nalaza, moramo biti svjesni u biti da je velika, da je većina toga u stvari nevjerodostojna i da mi koji se inače u medicini kao i drugdje oslanjamo na znanost, u biti smo se našli u situaciji da nemamo pravo uporište za svoje odluke. Do kakvih ste vi zaključaka došli kad ste ispitivali učinkovitost lijekova za krvožilni sustav? Određena djelotvornost postoji i može se o njoj govoriti u skupinama bolesnih ljudi, dakle kardiovaskularnih bolesnika. Tu je osim u situacijama kad postoji jasna indikacija i uvjerljiva djelotvornost nekih lijekova koji su i dobili onda indikaciju za ta stanja, djelotvornost otprilike na razini 50 do 100 ljudi godišnje. Dakle, treba liječiti 50 do 100 ljudi godišnje da bi se spriječio jedan nepoželjni događaj, moždani udar, srčani udar ili slično. Ako govorimo o ljudima koji nisu kardiovaskularni bolesnici, dakle zdravi su, onda o medikamentozna intervencija, govorim o lijekovima za tlak, masnoću ili šećer, će smanjiti i će spriječiti jedan događaj na nekoliko stotina liječenih ljudi tek, jel? Recimo, interesantno je da lijekovi za spuštanje kolesterola uopće nemaju kliničku djelotvornost u žena, dakle žene ih ne bi trebale uopće uzimati, a i većina muškaraca. Lijekovi za šećer, odnosno bolje rečeno agresivna strategija liječenja šećerne bolesti koja je danas praksa, dakle sa ranim uvođenjem lijekova, velikim dozama, ranim uvođenjem inzulina, u biti se pokazalo da godišnje spriječi jedan lakši zahvat na oku, jel, operaciju mrene ili lasersku fotokoagulaciju na 200 liječenih ljudi, jel, u odnosu na jednu ležernu strategiju i pristup dijabetesu koji se temelji uglavnom na dijeti.